Bakir Izetbegović bit će jedan od kandidata za predsjednika SDA koji će se birati na predstojećem kongresu stranke, potvrdio je trenutni zamjenik predsjednika SDA, a uoči današnje sjednice glavnog odbora. Najave rezolucije SNSD-a o neovisnosti Republike Srpske Izetbegović je ocijenio štetnim za mir u Bosni i Hercegovini, a Dodikovu posjetu Potočarima nedovršenom. Uz analizu političke situacije, sjednica glavnog odbora bila je posvećena pripremama za predstojeći šesti kongres stranke. Kongres će brojati 730 delegata izabranih iz svih općina u Bosni i Hercegovini. Kongres će birati 85 članova glavnog odbora, pored predsjednika i zamjenika predsjednika stranke, potpredsjednika stranke, suda časti i nadzornog odbora. Kongres će birati i predsjednika stranke. Trenutni zamjenik predsjednika Bakir Izetbegović potvrdio je da će biti kandidat za predsjednika. Stranka demokratske akcije je 25 godina. Dakle, stara stranka koja je pa baštini i koja ima niz vrlo kvalitetnih, vrlo iskusnih, vrlo referentnih kadrova koji mogu biti itekako protukandidati. Ja ću biti jedan od kandidata. U toku je proces izbora u mjesnim ograncima i općinskim organizacijama. Kad se izabere rukovodstvo na tim nivoima, slijede predlozi kandidata za sve pozicije iz općinskih organizacija i očekujemo veći broj kandidata za sve pozicije koje se biraju na kongresu. Izetbegović je kazao kako očekuje da se SDA pozicionira kao generator pozitivnih promjena i reformi na putu naše zemlje prema Europi i NATO-u. Najavljenu rezoluciju o samostalnosti RS-a Izetbegović komentira kao odraz nemoći SNSD-a da odgovori na aktualna socioekonomska pitanja, te pokušaj postizanja ratnih ciljeva civilnim sredstvima. Raspakivanje Dejtonskog sporazuma je vrlo opasna stvar. Opasna je po RS-u. Jer ako nema Dejton, onda nema ni RS, onda se vraćamo na stanje iz 1991. godine. Može nas vrlo lako uvesti u konflikte. Može nas sigurno uvesti u konflikte neki referendum koji bi bio jednostran. Mislim da i ovi iz SNSD-a znaju da u tom smjeru nikada neće krenuti. Izetbegović je komentirao i Dodikovu posjetu Potočarima. Dobro je što je otišao u Potočare. Bilo bi još bolje da je prihvatio da se tamo desio genocid, da je prihvatio ono što stoji u sudskim odlukama, da nije pominjao neke probleme u drugim zemljama. Dakle, da je prije svega, što kaže, očistio u svom dvorištu pred svojim vratima, evo, onda bi ta njegova posjeta zemljici bila potpuna. Za Dodikove izjave o Jermenima i Turcima, Izetbegović je ocijenio da bi mogle pokvariti odnose s tom prijateljskom zemljom.